Naša današnja emisija snimljena je u Slavonskom Brodu i u njoj sudjeluju članovi Radničkog kulturno-umjetničkog društva Đuro Salaj. Društvo je osnovano početkom 1872. godine, ima oko 250 članova koji djeluju u nekoliko sekcija. Pod vodstvom dirigenta Josipa Jerkovića, mješoviti pjevački zbor predstavlja se izvedbom pjesme Livade, šume i polja žita. Sretna je okolnost što mi imamo zaista u ovom našem zboru entuzijaste, što su to ljudi koji u svoje slobodno vrijeme redovito dolaze, a malo ga imaju, a ipak za ovu vrst kulturne djelatnosti ga od srca odvajaju. Kojih zanimanja su ljudi? Pa u našem društvu, općenito u svim tim našim sekcijama, zanimanja su svih profesionalnosti kod nas. To su radnici, intelektualci, rukovodioci, učenici, studenti i tako dalje i tako dalje. Prema tome, sve strukture su zastupljene u pravom smislu. Mješoviti zbor, ako ćemo govoriti po starosti, onda nas ima ovdje od 16 pa do svojih 60 godina i više. Vidjeli smo i vas među pjevačima zbora. Vi ste isto tako i politički radnik ovdje u Slavonskom Brodu. I koliko vam vremena oduzme glazba, odnosno što vam glazba znači i u vašem radu? Na prije svega, ja sam sklonost imao za ovakvu djelatnost još od malih nogu. Društveni radnik sam isto također od malih nogu, pa jedno drugo je to na neki način i povezano. Društvena djelatnost i društvena aktivnost upravo i tretira ovakva i druga slična pitanja, pa mi prema tome ovakav posao nikad ne pada teško. Iako malo slobodnog vremena imam, sad sam momentalno na dužnosti predsjednika Općinskog sindikalnog vijeća, i ja smatram da je to za mene jedan dio odmora i kad se nađem među svim ovim našim entuzijastima, zaista koji iskreno vole i koji svi su iskreno pohrlili ovo društvo, sa jednim velikim voljom i entuzijazmom, to mene održava i to me zapravo najviše odmara ovdje. Tamburaški orkestar svira Veliko slavonsko kolo. Dirigent je Mihajl Ferić. Thank you.
tamburica, slavonski instrument karakterističan za ovaj kraj, koliko ona ostane u mladima i nakon odlaska iz Rušća i nakon odlaska iz Broda možda, što vi mislite? Pa čujete, kod ovih uglavnom ostaje, jer oni sviraju po desetak pa i više godina, tako da taj jedan kontinuirani rad i odnos s tim instrumentom ostavlja tragovi. Recimo imam slučaj da mi se s fakulteta vraćaju nazad, dolaze na probe ako treba, čak i u vlastitoj režiji. Znači, tolika je ljubav prema glazbi i prema tamburici. Pa svakako. To je dosta teško uskladiti sve, jer nije samo Đuro Sala jedino mjesto gdje ja sviram i gdje ispoljavam svoje neke kvalitete, recimo. Ili. Tako da mi je dosta teško na sva ta mjesta da stignem gdje sviram. Ili. Ali pošto ja volim stvarno svirku, glazbu, volim tamburu posebno, meni nije teško da u večernjim satima dva puta tjedno dođem po dva sata i u taj naš dom, u naš Erkud, i da tu zadovoljim svoje određene zahtjeve i da uživam na jedan način. Sastav djeluje od 73. Pretežno su to đaci i studenti, ima ih 30-ak. Za to vrijeme koliko djelujete, gdje ste sve nastupili? Nastupili smo na prošlogodišnjoj i ovogodišnjoj smotri harmonikaških orkestara u Puli, isto tako na 17. i 18. smotri u Varaždinu i u našem gradu i u bližoj okolini. Ja radim u muzičkoj školi i posao mi je sam vezan uz ovo sviranje, tako da stignem jedno i drugo. Znači, vama je glazba i posao, ali sigurno i više od toga. Je, i hobi i posao. Radim u smjenama, to smjene 12-24, 12-48. Znate kako je to teško među kolegama, uvijek treba tražiti rezerve za zamjene. Neke puta ljudi budu bolesni, bude nas u smjeni pod dvojica, onda je jako teško to uskladiti. Ali vi sve ne uskladite, čim toliko dugo svirate, kada ste počeli? Pa u orkestru sam počeo od samog početka. Da li ste prije svirali? Prije sam svirao, išao sam tu u našu osnovnu muzičku školu. Svirao sam poslije toga više instrumenata, ali sam se ovdje opredijelio za bas harmoniku. A trenutno ovdje sviram bas gitaru jer melodije su zabavnog karaktera. Tango Bolero. Naziv je skladbe koju pod vodstvom Bele Pantija izvodi harmonikaški orkestar. Sastav, on je tako neformalan, neobavezan, to je jedna klapa koja je klapa ne samo zato što mi svi pjevamo. Ne.